Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, kaj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pajdašice, prištimani pajdaši, u današnjoj emisiji pogledajte priloge s izložbe likovnih radova Udruge distrofičara Krapina. U Zaboku smo bili na regionalnom centru za kompetentnost v turizmu i ugostiteljstvu. Budite s nami, lučite nas. Izložba koja je postavljena u galeriji grada Krapine vrlo je zanimljiva. Pa evo kao što sam rekao i u pozdravnom govoru, kad je ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta došla k meni s idejom da bi se mogli prijaviti na jedan EU projekt i kad mi je razložila ideju, moram priznati da sam prvo bio malo skeptičan hoćemo li uspjeti, to nam je bio jedan prvi EU projekt takve vrste, no međutim evo, drago mi je da smo u to krenuli, dakle Pučko otvoreno učilište Krapina kao nositelj, grad Krapina kao partner sa našim udrugama i da smo jedan takav projekt polako priveli kraju. Uistinu, kad pogledamo ove radove koje su napravili članovi udruge distrofičara, onda vidimo kolika je vrijednost tih radova i koliko je to značajno postignuće. Stvarno čestitam im svima na upornosti, trudu, zalaganju, čestitam svima koji su bili uključeni u projekt, koji su radili sa njima i mislim da je to jedna uistinu vrijedna stvar. I kao što sam rekao, prvi korak je uvijek najteži. Upustiti se u prvi EU projekt nije bilo lako, jednostavno, pa čak i kad su partneri po prvi puta pozvani na sastanak, bilo je razmišljanja hoće li se moći, hoće li se uspjeti, ali evo vidimo da je projekt polako se uspješno privodi kraju i to je kamen temeljac za sve druge prijavnice na EU projekte. Kao što sam rekao, u Gradsku galeriju ne može doći baš svaka izložba, ali ova izložba je uistinu zaslužila svoje mjesto ovdje. Ova izložba otvorena u sklopu projekta Ključ kulture za sve generacije. Zapravo recite nam malo više o samom projektu. Projekt je započeo u listopadu 2018. godine kad smo potpisali ugovor o financiranju iz Europskog socijalnog fonda. Projekt je vrijedan gotovo 800.000 kuna i uz Pučko otvoreno učilište koje je nositelj uključeni su naši projektni partneri, grad Krapina, Društvo za kajkavsko kulturno stvaralaštvo, Udruga distrofičara grada Krapine, Kulturno-umjetničko društvo Ilirci i Gradski puhački orkestar Krapina. U ovom projektu zadnjih godinu i pol imali smo razne aktivnosti, od čega smo gotovo godinu dana radili na edukativnom dijelu, što znači da smo organizirali razne seminare, okrugle stolove, javne tribine, na kojima smo raspravljali i učili o sudioničkom upravljanju u kulturi. Sve to je rezultiralo izradom jednog akcijskog plana, odnosno osnivanjem Savjeta za kulturu grada Krapine. Kad čovjek pogleda ovakvu izložbu, može biti ponosan na građane Krapinsko-zagorske županije koji su ju priredili. Apsolutno ste u pravu kad vidite da je ovakav jedan kulturni projekat i u njega uključena udruga distrofičara Krapina. Ja sam izuzetno ponosan na njih, ali moram priznati da kad sam čuo o kojoj se projektu radi, da nisam ni malo sumnjao, jer udruga distrofičara Krapina je partner Krapinsko-zagorske županije u niz evropskih projekata i poznavajući njihovu predsjednicu Mirjanu, oni kad si nešto zacrtaju uvijek i to ostvari, a sad smo imali 2 Mirjane, to je znači garantirano uspjeh ovog projekta, veseli me ovo. I dogovorili smo već sada da kad izložba završi, ona će imati nakon toga i prodajni karakter i dio radova će otkupiti Krapinsko-zagorska županija i to ćemo onda poklanjati u promotivne svrhe, da širimo zapravo svijest u uključivanje takvih udruga u sve pore društvenog života. Raditi sa ljudima koji možda imaju neke hendikepe u životu, kakav je to osjećaj? Kad smo počeli raditi te radionice, to nije bila ona klasična likovna edukacija, dođeš pred
ljude koji znaju nešto o umjetnosti, koji se bave nečime ili žele to učiti u školi. To su bili amateri, znači ljudi koji nisu još od osnovne škole potegnuli zapravo potez olovkom, kistom, mjesili glinu, pa mi je bio veće zadovoljstvo osloboditi ih straha, da krenu u tu avanturu, da se opuste i da nadmaši sami sebe, kao što su rekli. Ovi prekrasni radovi dokazuju da su stvarno bili sposobni baviti se na terapijski način ovakvim stvaranjem, jer ne treba njima samo fizikalna terapija da im pomogne u radu mišića, njima treba i duhovna terapija. Ove likovne radionice su bile jedna art terapija koja je u njima oslobodila jedan neizmjeran potencijal koji oni mogu dalje primjenjivati u svome životu. Započeli su teško, a napravili čuda. Ova najmlađa sudionica Ana sa 7 godina. Čuda je stvarala. Profesorica je rekla, ako nastavi, da će biti bolje od nje. Koliko je zapravo članovima vaše udruge značila ova radionica? Pa značila je jako puno, kao što možete vidjeti i danas koliko se ih je isto odazvalo. To je bilo nešto sasvim novo za nas. U stvari nismo znali što očekivati kad smo čuli da ćemo imati likovne radionice. Ja bih rekla da nismo uopće to nekako niti ozbiljno shvaćali dok se nije profesorica Mirjana pojavila i dok nije počela nam spominjati nekakve umjetnike, ove tehnike za koje nikad čuli. I kažem, kao što sam rekla, svi smo ispočetka, ma ne, mi to ne možemo, ali na kraju, evo, kao što i vidite, uspjeli smo i svima nam to zaista jako puno značilo, jako smo se radovali svakoj radionici i na kraju stvarno smo dali maksimum od sebe i jako smo zadovoljni sa rezultatima i iskreno se nadam da ćemo naći priliku da nastavimo nekako u tom tonu i dalje. Kada govorimo o Centru kompetentnosti, govorimo zapravo o projektu, o dva zasebna projekta. Jedan bez drugog naravno ne ide i nije ga moguće uspostaviti, ali ovaj danas koji predstavljamo i iz kojeg potpisujemo ovaj ugovor za projektnu dokumentaciju se zapravo odnosi na infrastrukturni projekt. Njegov naziv i je Regionalni centar kompetentnosti u turizmu i gostiteljstvu Zabok. On je započeo 1. siječnja ove godine i traje do 5. mjeseca 2023. godine, kada bi ova zgrada trebala biti dograđena, rekonstruirana i spremna za sve one sadržaje kojima mislimo puniti. Nakon pregleda i ocjene ponuda, kao ekonomski najpovoljnija ponuda odabrana je ponuda zajednice ponuditelja ZIP arhitektonski studio i tvrtke Stairwell and Loft iz Zagreba. Ukupna cijena nabave projektno-tehničke dokumentacije iznosi 680.000 kuna. Usluga obuhvaća izradu idejnog projekta, projekt uklanjanja građevine, uslugu izrade glavnog projekta, uslugu izrade izvedbenog projekta, uslugu izrade troškovnika te projekt opremanja građevine. Rok za izradu kompletne projektno-tehničke dokumentacije je 7 mjeseci. Znači, mi planiramo da bi to nakon toga, naravno slijedi raspisivanje javnog poziva za nabavu radova i planirano potpisivanje ugovora sa izvođačem radova je prema terminskom planu krajem svibnja. Moram priznati da je danas u povijesti najveći dan u našoj školi od 1957. godine kad je ova zgrada napravljena. Ajmo krenuti redom kako smo došli do ovdje. Dakle, prvo zahvaljujem svim svojim djelatnicima i učenicima jer na temelju njihovog rada u ovim prostorima koje sada vidite mi smo po bodovanju i kriterijima Ministarstva znanosti bili druga škola po kvaliteti u Hrvatskoj od ugostiteljskih škola i treća škola općenito strukovna u 5 sektora od bodovanih 352 škole.
Zatim, naravno, zahvaljujem našem županu i županiji koji nas je predložio da smo uopće došli u mogućnost da budemo regionalni centar kompetentnosti i naravno za sve ove aktivnosti koje mi bez županije ne bismo mogli provesti. Tu nam je i grad Zabok, jer u ovako velikom projektu naiđete na hrpu teškoća, sve nam ih grad pomogne i sve ih u suradnji s gradom riješimo. Ne znam da li možete zamisliti sad kad gledate ovu dvoranu da ćemo se ovdje za 3 godine naći i da će na ovom mjestu ovdje biti najmoderniji ugostiteljski praktikum u ovom dijelu Hrvatske. Veliko priznanje za našu školu, za naš grad, za našu županiju, da smo mi uspjeli postati regionalni centar kompetentnosti ako znamo da smo jedini kontinentalni uz Osijek, odnosno jedini od Osijeka do Opatije u našem sektoru. Jer ovaj projekat koji je težak preko 100 milijuna kuna se zapravo ne može mjeriti u novcima, nego će zapravo mjeri o budućnosti kompletnog sektora ugostiteljskog i turističkog na području čitave sjeverozapadne Hrvatske, uračunajući i grad Zagreb, edukacija budućih kadrova koji su potrebni u tom sektoru, obrazovanje odraslih i praćenje novih tehnologija i trendova u Europi i svijetu. I izbor naše škole u Zaboku kao druge uopće u Hrvatskoj u tom sektoru i treće u svih 5 sektora koji su ocjenjivani u ovom natječaju je ogromno priznanje prije svega za profesorice i profesore u školi, naravno onda i svih učenica i učenika i zbog toga prije svega vama čestitka, ravnateljice, Ranka i svi ostali kolege koji su u tome sudjelovali. Nitko zapravo ne bi mogao dovesti ovaj projekat do ove razine da nije bilo vas. I ključna zahvala zapravo ide vama i molim vas da prenesete to svim vašim djelatnicama i djelatnicima. U takvom projektu morate imati niz partnera da bi bili ne samo regionalno prepoznati nego i nacionalno prepoznati. To su svi ljudi koji dugogodišnji su partneri i škole i županije i naravno svima se njima zahvaljujem, a posebno gradu Zaboku, zamjenici prisutnoj gradonačelnika Valentini, koja je vrlo dinamično uključena u ovaj projekat, ali što je još bitnije, na dnevnoj razini je rješavala doslovce sve zapreke koje su se eventualno mogle pojaviti u samoj provedbi projekta. Vi znate da ćemo morati odseliti školu od ovdje, da moramo osigurati nastavu za preko 650 učenika u to vrijeme dok će se održavati radovi i mogu reći da smo potpisali ugovor sa Regeneracijom u Zaboku i da prije samih početka radova, a to je 5. mjesec sljedeće godine, da ćemo kompletnu nastavu preseliti u prostore Regeneracije i vratiti se 2023. godine ovdje svi u ovaj novi prostor, u Centar kompetencije i izvrsnosti u ugostiteljstvu i turizmu u Zaboku i od tog dana u ovom sektoru više ništa neće biti isto. Zutra ujutro bude temperatura oko 14 stupnjeva Celzijusa i po danu bude došla do 28, znači da nebo tako ruče kak je danas bile. Jutro bude oblačno, a do kraja dana se bude razvedrilo. Puhao bude slabiji istočni vjetar. Dragi moji, če imate neke zapovedati ili bi šteli da neke dojdemo snimiti, lijepe bi prosili kad bi poslali poziv. Jer če poziva ne bude, budete sigurni da niti mi nema došli. A če poziv pošljete, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u 3:08 ure i lučite nas. U očima